Zagrebačka županija uglavnom je brdovita te privlači veliki broj izletnika i planinara. Naravno da stoga i Gorska služba spašavanja mora biti spremna u svakom trenutku kako bi mogla pomoći u slučaju da se dogodi neka nezgoda. Donacijom nove opreme za spašavanje iz visina posao će im u budućnosti biti uvelike olakšan. Samoborska postaja Hrvatske gorske službe spašavanja od danas je bogatija za vrijednu opremu koja će im pomoći u obavljanju njihove djelatnosti. Riječ je o opremi za spašavanje iz visina koju je donirala Zagrebačka županija. I uz ova dosta složena pandemijska vremena gdje gospodarstvo ne funkcionira onako kako je kad toga nije bilo, smo ipak iznašli načina da u proračunu osiguramo dio sredstava za nabavku opreme koja se onda koristi za spašavanje u visinama. Evo, u razgovoru malo ranije rečeno nam je da je to izuzetno bitno, posebno kod novih članova koji dolaze, da budu opremljeni, da budu na tome onda i maksimalno obučeni. S obzirom na veliku odgovornost koju HGSS ima, župan je obećao pomoć županije i u budućnosti. Da ćemo i dalje trudit se da osiguravamo i za dodatnu opremu, ali i za onu koju redovno kroz civilnu zaštitu dajemo. Evo, moram reći da kad smo krenuli 2017. taj iznos je bio negdje 50.000 kuna. Danas je to već 160, nadam se da će i u budućim vremenima biti to još i više i da ćemo time zajednički stvoriti uvjete da će naši žitelji biti još sigurniji. Pročelnik stanice Samobor zahvalio se županu Kožiću na donaciji te istaknuo koliko je ona važna za njihov svakodnevni posao. Radi se o kacigama, rasvjetnoj opremi, o posebnim spravama za osiguravanje, za opremanje jednog sidrišta za spašavanje sa visina. Tu su zaštitne rukavice, pojasevi, torbe u kojima možemo to sve spremiti i nositi. I jedan vrlo vrijedan paket je poseban GPS koji stavljamo na naše potražne timove, odnosno na psa, potražnog psa. I onda preko tog GPS-a u biti pratimo kuda se pas kreće i možemo detaljno analizirati u biti koje područje je pretraženo. Gradonačelnica Samobora također je iskoristila priliku zahvaliti svima koji su sudjelovali u donaciji ove vrijedne opreme, te izrazila nadu kako će se ovaj odgovorni posao u budućnosti još lakše obavljati. Zahvaljujem županu na dolasku, na ovoj prekrasnoj i hvale vrijednoj donaciji za HGSS Samobor. S obzirom na područje na kojem živimo, Samoborsko gorje, Žumberačko gorje, izrazito je bitan i važan rad HGSS-a i na tome smo iznimno zahvalni. Uz ovo što je županija napravila i grad Samobor će poticati daljnji rad i razvoj HGSS-a u Samoboru. Iznimno smo zahvalni na svemu što čine i vjerujemo kako će naša suradnja u narednom periodu biti još bolja. Stanica Samobor postoji 66 godina i u tom razdoblju pomoglo se i spasilo mnogo osoba. U budućnosti će im posao donacijom ove opreme biti olakšan, ali ipak se svi nadamo, kao i oni sami, da će se obujam njihovog posla smanjiti zbog odgovornog ponašanja ljudi.